spreman za polazak? Da, spakirao sam skoro sve. Spreman sam koliko mogu biti. Hoćemo li? Idemo. Pitam se kako je kod kuće. Nadam se da je sve u redu. Kao što znate, da bismo preživjeli, neki od nas se moraju žrtvovati. Zašto, Regaliuse? Kamo idu? Zašto svakog mjeseca moramo raditi ovakve žrtve? Da, nema nikakvog smisla. O čemu vi to? Jesmo li u opasnosti? Vrijeme je za odgovore, Regaliuse. Tako je. Tako je! Tako je. Da. U redu, smirite se, već sam vam rekao. Razlog zbog kojeg ih šaljemo je taj da zadržimo ono što nas lovi u mreži i izvan mreže, tako što će loviti njih umjesto nas. To je užasna ideja. Tko je tebe proglasio glavnim? Ovo se ne bi događalo da je Striker ovdje. Striker nije ovdje i prestanite kukati. Da nije bilo mene i mog truda da pregovaramo prijetnji s kojim se suočavamo, nikoga od nas ne bi bilo. Nijedan jedini Stigbot ne bi ostao u mreži. Zašto se ne smijemo boriti? Zato što bi svi umrli. To je hrpa smeća. U prošlosti smo već nadišli nemoguće izazove. Možemo to napraviti opet. Spusti taj pištolj prije no što se ozljediš. Ne znaš što radiš. Ratovao sam na prvoj liniji u velikom ratu Stigbota. Točno znam što radim. Oslobodite Stigbote iza sebe. Ne znaš čim imaš posla. O, znam. S ljubičastom kukavicom koja je dopustila da mu moć pomuti mozak. Striker ti nikad ne bi dopustio da se izvučeš s ovim. Striker je napustio mrežu. On je izdajnik. Striker je junak. I vratit će se. Ubi ga. Što je napravljeno, napravljeno je. U sljedećoj epizodi Izvan mreže.